Sretno vam svima, godina ova. A kad kažem sretna, prvenstveno ne mislim na materijalna dobra na koja mi smo naviknuti, nego mislim na zadovoljstvo duše i duha u čovjeku. Prošle nedjelje sam govorio o harmoniji i skladu. Kada čovjek uravnoteži s Bogom, sa samim sobom i sa svima drugima, najsretnije. Kaže, vjera je veliki dobitak ili prednost, ako je čovjekov duh zadovoljan onime koga ima. Ne onime što ima, nego onime koga ima. Jer onaj koji je u nama, on je živ. To nije stvar, to je osoba. A to je Duh Sveti po kojemu su Otac i Sin i u nama, i sa nama, i među nama. I neka vam doista ova godina bude sretna, da imate zadovoljstva, i to svaki dan. Ja kad sam pisao poruke, ja sam rekao ljudima da doista uživate u svakom danu života koji vam poklanja vaš nebeski Otac. A može samo uživati ako se stalno u zajedništvu s njim. Razmišljao sam što podijelite danas s vama kao neki poticaj za početak ove godine. I ovako malo ćete se iznenaditi. Ali ovi potresi, poplave, što god da je, što god da se događa, razotkriva jedno stanje nas ljudi. A to je da mi ljudi smo, koristit ću riječi moga kolege pastora Ružičke, on je tu propovedao u Čakovcu još 97. I dobro se sjećam. Kaže, mi, djeca Božja, zajedno sa ljudima ovog svijeta smo preukorijenjeni na ovoj zemlji i na ovu zemlju. Dokaz tome je vezanost za materijalna dobra koja imamo. Znate, kad se dogodi neka katastrofa, čovjek treba gledati pozitivno i reći ovako, Bože, hvala ti, sačuvao si mi život. Kuća, sad je imam, dogodilo se da je nemam. Ti ćeš providjeti. Mi svi rado citiramo Joba, je li tako? Mislim da rijetko je tko doživio to što on je doživio. Prvo, svo blago, sluge, drugo, djeca, imovina i na kraju on sam. Do te mjere, što mu je žena rekla? Ma daj, kaže, vidiš, a kaže, on je rekao onu prekrasnu izreku koju bi ja volio da bude moto svih nas. Bog je dao, Bog je uzeo, neka je blagoslovljeno ime njegovo. I onda imao nastavku tamo tekst, kaže, unatoč svemu, Job nije sagriješio ustima svojim protiv Boga. Nije sagriješio. I zato na tragu toga razmišljao sam što danas vama podijeliti. I onda sam došao do teme da pobjednik dobiva, ima i je. I zajedno ćemo vidjeti kroz riječ Božju što to dobiva, što to ima i što je. Naime, želja mi je da mi kao djeca Božja konačno počnemo podizati svoj pogled, ne ovaj fizički, nego pogled našeg duha i duše, naše oči, našeg unutarnjeg čovjeka, da počnemo podizati prema onim vječnim vrijednostima. Znate, kad nešto vječno, to nikad ne prestaje. Znači, ovo zemaljsko koliko god da je dobro, mada je savršeno, a nije, ne može se usporediti sa nečim što nema kraja. Jer sve ovo zemaljsko ima svoj kraj. Pa da je ne znam koliko savršeno, da je ne znam koliko dobro, ali usporedbi sa nebeskim je neusporedivo. Mi deklariramo. Ali ono što bi ja volio da se nama dogodi taj unutarnji stav. I ono što kaže Pavao Efežanima, da nam Gospod otvori naše unutarnje oči. I bavit ćemo se time da vidimo što to pobjednik dobiva, što on to ima i što on to je. Ljudi, ovo pripada svakome od nas. Zamolio bih vas da ustanete, pa ćemo prvo čitati da vidimo tko to je pobjednik. Prvo Ivanovu tamo, peto poglavlje, petu vrstu i onda ćemo čitati 11. i 12. Znači, prva Ivanova 5.5 kaže ovako. Tko je pobjednik svijeta ako nije onaj koji vjeruje da je Isus Sin Božji? 11. i 12. vrsta kaže ovako.
A ovo je to svjedočanstvo. Bog nam je dao život vječni i taj je život u njegovu sinu. Tko ima sina, ima život. Tko nema sina Božjega, nema života, reče Gospodin. Zauzmite vaše mjesto. Tko je pobjednik? Vidjet ćemo da tekstovi iz Otkrivenja koje budemo čitali govori se o pobjedniku. Tko je pobjednik? Kaže, ako nije onaj koji vjeruje da Isus je sin Boži. I onda što se događa? Kaže, to svjedočanstvo, kada povjeruješ, Božje svjedočanstvo se događa u tvome životu po sinu. Ti znaš, on te uvjerava, on te presvjedoči da imaš život vječni. I onda treće, on govori o zajedništvu. Kaže, tko ima sina, ima život. Tko nema sina, nema život. Ako je sin u tebi, onda ti to znaš. Svim svojim čulima, svim cijelim svojim bićem. Nema ono, mislim, pa ne znam, pa vidjet ću, ti to znaš, jer božanski presvjedočava tebe ljudskog. Stvoritelj presvjedočava tebe svoje stvorenje. Ja ću reći ovako. Pobjednik, da približimo to nama, je svaki onaj koji nematerijalni, duhovni svijet, nevidljiv fizičkom oku, jednako prihvaća realnim kao i ovo zemaljsko i materijalno. Razumijete li ovo? Znači, pobjednik je svaki onaj u čijem stavu, u čijoj nutrini, u čijem umu, u čijem načinu života je onaj nematerijalni, nevidljivi svijet, duhovni svijet, jednako realan i realniji nego ovo zemaljski materijalni na koji smo mi navikli. I da sada ne razlažemo da pobjednik je onaj koji odoljeva svim iskušenjima, svim izazovima, koji daje uvijek prednost Kristu onome što je njegova volja itd. itd. Nije mi tema da definiramo pobjednike, nego mi ćemo danas se baviti što pobjednik dobiva, ima i je. Idemo na Otkrivenje. Čitat ćemo prvi tekst u Otkrivenju 2.7, gdje kaže ovako. Pobjedniku ću dati da jede od stabla života koje se nalazi u Božjem raju. Naime, vidjet ćete da sve ove izjave nakon svakog pisma, svakoj crkvi, ima pobjedniku ću dati, pobjednik će dobiti, pobjednik je. I sad, to su sve lijepe slike. Vidjet ćemo što te slike znače. Evo, prva slika je da pobjednik kaže, o, ja ću mu dati da jede što? Od stabla života koje je u raju Božjem. Drugim riječima, stablo života podrazumijeva da pobjednik dobiva hranu od onoga kome pripada. U ime koga je nadvladao svijet, radi kojega je nadvladao svijet, on dobiva hranu koja mu jamči i daje život koji nikada ne prestaje. Ne zaboravimo da ovo je slika iz raja. Na kraju krajeva kada su Adam i Eva pali, Eva i Adam pali, što je Bog napravio? Istjerao ih je. Zašto? Da upravo ne dotaknu stablo života. Znači, ovo podrazumijeva slika vječnog života. Pobjednik, znači, ima život koji nikada ne prestaje. I ne znam, imamo li mi snage radovati se tome? Ili nam je sve jedno? Čovječe! Pa kad ti sa uvjerenjem nekome kažeš, ej čovječe, ja imam život koji nikada ne prestaje. Ma i ako umrem, ja nastavljam živjeti. Znate da cijelo čovječanstvo teži kad duljem životu. Pogledajte ljude koji dođu u 90. 100. godine, ne umire im se. Još bi htjeli. Makar je na rukama drugih. Makar više ne razumije, ne vidi. Ali ajde, barem još neko vrijeme, tako dobar ovaj život. A ti, dragi moji, po Isusu Kristu dobiva život koji nikad ne prestaje. Počinje u trenutku kada se sjedinite. Kada ga prepoznaš i prihvatiš svojim spasiteljem. Kada mu daš mjesto u tvome životu. Kada imate zajednički život. On u tebi i ti sa njim. Znači, prva slika je, to su te vječne vrijednosti.
za koje bi volio da nas malo dignu i da se podignemo prema nebu. Nije li Pavao rekao, kako je Pavao definirao kršćane? One tri izraza. Kaže, putnici, došljaci i gosti. Je li se mi tako ponašamo dok živimo ovo zemaljski život? Ili smo toliko okupirani, opet ću koristiti riječima kolege Ružičke, ukorijenjeni u ono što imamo, da nam je to sva okupacija, da nas on, kako on kaže, vuče prema dolje, a ne prema gore. Znači, ako imamo taj slogan, putnik, gost i došljak. Opet ću koristiti ono što sam nekad znao reći. Jeste li vidjeli kad turiste da u dijelovima nose cijelu svoju kuću sa sobom na ljetovanje? Što bi rekli, da nisu normalni? Oni idu rasterećeni za sto manje. I druga stvar, turisti kad žure na odredište, mislim kad idu, ja sam rekao, kad idu na odredište, oni žure. Zašto? Ma da uživaju, hoću uživati. A ti, dragi moji, i ja, i mi svi zajedno, imamo priliku već sada uživati u spoznaji, u činjenici, u iskustvu da imamo život koji nikada ne prolazi. Pokreće li to tebe iznutra? Događa li su tebi gibanje, vatra, gorljivost, ona težnja prema njemu, da ga sve u dublje i dublje, u sve veću mjeri iskusuješ? I zato, dragi moji, nemojmo se sramiti dijeliti sa ljudima što mi kao djeca Božja imamo. Nikad ne znamo kome će to podići duh i pokrenuti ga. Znači, svakome reci, Isuse moj spasitelj, po njemu ja imam sadašnji i vječni život. Smrt je samo prelazak iz ovoga u onostrano. I ja se ne bojim. Druga slika se nalazi u 11. vrsti. Gdje kaže ovako, 2.11. Pobjedniku sigurno neće nauditi druga smrt. Druga smrt je trajno, konačno odvojenje čovjeka od Boga, nakon čega više povratka nema. A onaj koji je nadvladao ovaj svijet, onaj koji je Kristu dao mjesto svom životu, onaj koji se sjedinio s njim već sada, onaj koji se utječe k njemu, već sada zna da on će biti sa njim, a ne trajno odvojen od njega. Biti će sa njim. I zato ova slika kaže njemu, takvoj osobi, takvom pobjedniku koji je odolio izazovima, koji je nadvladao sebe, koji se odrekao sebe, prava raspolaganja svojim životom, dao je prednost Kristu, takav jamačno zna već sada, da njemu, da nema tog trajnog odvojenja od Boga. Druga smrt njemu neće nauditi. Razmišljamo li o tome? Treća slika se nalazi ovdje u, ja mislim, to 26. vrsta. Kaže, pobjedniku ću dati, to je drugo poglavlje, sakrivene mane, dat ću mu i bijel kamen i na kamenu napisano novo ime koje nitko ne poznaje osim onoga koji ga prima. Inače, ono vrijeme kada se donosila presuda, pa kad su vijećnici presuđivali je li neko kriv ili nije, imali su dvije vrste kamenja, bijelo i crno. I ako su procijenili da optužen je nevin, onda bi jednu posudu bacali bijelo kamenje, a ako su procijenili da je optužen i kriv, onda bi bacali crno kamenje. Bijeli kamen ono vrijeme, on je simbol nevinosti, nedužnosti i čistoće. Ovdje kaže, ta slika, pobjedniku ću dati sakrivene mane. Slika je Starog Zavjeta. Kome je mana omogućila 40-godišnji život u nemogućim za ljude uvjetima života? Izraelu. Jutro sam se dao malo truda, pa sam malo detaljnije čitao o toj mani. Kaže, bila je nešto slično onako poput neke paučine. Ali znate što su oni morali napraviti? U koje vrijeme su oni morali pokupiti manu? Prije izlaska sunca. Kad izađe sunce, ona se rastopi. I onda opet pogledajte što je čovjek. Mojsije kaže, gomer, to je bila mjerica po osobi za dan.
ali kaže, neki su malo onako vidjeli, pa nisu baš vjerovali tome, pa su malo više nakupili. I što se dogodilo? Pokvarilo se. Vidite kako Bog ima metode da uči čovjeka vjerovanju sebi, ovisnost o sebi. Pazite, on im je dao tu manu, oni ga nisu pitali. I onda su neki teolozi i znanstvenici rekli da je sadržaj, što bi rekli danas nutricionisti bi rekli, sadržaj te mane bio, kaže, svi hranjivi stastojci koji su savršeni za pustinske, nomadske načine života, ali Izrael je bio stalno u pokretu. Oni nisu bili dugo na jednom mjestu. Bog ih je šatkarao po pustinji. Od mila do nedraga, u razne situacije. Ta mana je bila, kaže, je nešto najbolje za takve nomadske pustinske uvjete. I sad ovdje kaže ta sakrivena mana. Zašto? To je ona božanska koja opet daje život. Vidite, sve usmjereva na život. I sad kaže, bijeli kamen, i na tom kamenu novo ime, znači osobno ime, trajno osobno ime ćeš imat dato od njega tebi. Znači, to će biti tvoje osobno ime. Ili će to biti neko ime dato s obzirom na tvoje kvalitete, na ono što će ti Bog dati kao zadaću, to će biti isključivo tvoje osobno ime po kome ćeš biti prepoznat svima. Svima. A mi znamo da Izraelci inače imaju, a i dole na Bliskom istoku imaju praksu da daju imena djeci, jer to ime kada se kaže, onda smatra se da u imenu već ti uočavaš sve karakteristike koje su karakteristike te osobe. Pa je netko, ne znam, dobar lovac, pa je netko, ne znam, dobar majstor, pa onda to ime već upućujete na to. Znači, slika imena bijelog kamena, čistoće, nedužnosti, ali ovdje imaš jedna jako velika istina. Kamen podrazumijeva trajnost. Trajni materijal. Znači, čistoća, nevinost, osobno ime po kome ćeš biti prepoznat od svih i po kome će drugi tebe prepoznavati, i to je trajno. I to je tvoje. Sljedeća slika se nalazi ovdje u 26. vrsti drugog poglavlja, gdje kaže, pobjedniku, vršiocu mojih djela do kraja, njemu ću dati vlast nad poganima. Vladat će nad njima željeznim štapom, razbijat će ih kao glinene posude. Vlast kakvu sam primio od oca i dat ću mu zvijezdu Danicu. Ova slika izgleda zastrašujuća, ali nije zastrašujuća. Pazite, ovdje Isus govori da će pobjednik njegov imati jednaku vlast dobivenu od njega kakvu je imao Isus. Ovdje kad kaže Danica, znači jednostavno zvijezda Danica podrazumijeva prepoznatljivu, najmoguću, najjaču svjetlost koja ničime neće biti zatamnjena ili čija svjetlost neće popustiti ili smanjiti se. Vlast. Vlast. E sad, nama je nepojmljivo pojam vlasti. Mi obično vidimo da ljudi kad dođu na vlast, što rade? Zlorabe. Inače ima narod, ona kaže, daj čovjeku vlast pa ćeš vidjeti kakav je. Svi se zaklinju, kad ja, ako bi ja došao na taj položaj, ma ja bi radio drugačije, ma bio bi čestit, ma bio bi pošten. Evo pogledajte sa gore u tim pogođenim područjima potresom gdje sada izlaze na površinu neorganiziranost, gramzljivost, sve ono najdolje što možeš čovjeka izići glede ove situacije, korištenje tuđe muke za vlastite probiteke i tako dalje. A oni koji su na vlasti, nošalantni. Ovdje se govori o Božjoj vlasti. A Božja vlast je kakva? Ona je jednaka njemu. Savršeno, pravedno, prožeto milošću i ljubavlju. I kaže, vladat ćemo. Nećemo samo, neko kaže, što ćemo raditi u nebu? Evo, vladat ćeš. Ovdje piše vladat ćeš. Znate, mi nemamo predodžbu o tome, o nostranome u pravcu kojega idemo. Mi nas i zamišljamo. Ali ne moramo se truditi. Već je Pavao Korinčanima rekao, kaže, što oko nije vidjelo, uho nije čulo,
u ljudskom nije stalo, Bog je pripravio onima koji njega ljube. Zato nemamo se truditi, možemo zamišljati, hraniti naš um, našu maštu, kako bi to bilo, ali zapamtimo, ono vječno je neusporedivo s ovozemaljskim. I sigurno neće biti kakvo je ovo zemaljsko. Sigurno neće biti kakvo je ono na što smo navikli. Imamo jednu dobru sliku koju sam rekao više puta. Kada tamo kaže da će u Jeruzalem Boži grad, da će ulice biti od zlata. Što to znači? Da ono što je ljudima ovdje trenutno najvrijednije, to će tamo biti ono po čemu hodaš. Znači sve ostalo je daleko vrijednije od toga. To je nama nezamislivo. Kaže jednostavno, vlast kakvu sam primio od svoga oca, tako će dobiti svako moje dijete. A šta Isus rekao tamo Ivanu Evanđelju? Kakvu on to vlast primio od oca? Kaže, imam vlast dati život, ali imam vlast i oduzeti život. Ali on ima božanski kriterij po kojima to čini. Ste vi svjesni što pobjednik će imati i dobiti? Idemo dalje. Idemo sad u treće poglavlje. Idemo u petu vrstu. Kaže, pobjednik će tako biti obučen u bijelu haljinu. Njegovo ime na sigurno neću izbrisati iz knjige života. Što više, njegovo ću ime priznati pred svojim ocem i njegovim anđelima. Naime, bijela haljina, simbol je čega? To svi znamo. Savršene čistoće, neko je rekao na novorođenosti, apsolutno, znači savršene čistoće. Ono kad kaže da Isusova zadaća je da nevjestu prinese Bogu savršenu i bez mane. Znači, bijela haljina je slika savršenosti, savršene čistoće, bez mane, bez ljage. Opet, ovo je nama nepojmljivo, znate, jer mi živimo u našem realnom materijalnom svijetu koji nam je prerealan u odnosu na onaj nematerijalni duhovni. I zato poimanje savršene čistoće, nešto bez ljage i tako dalje, evo kad reklamiraju ova sredstva za bakteriološka, kaže 99% čisto od bakterija, mislimo to je savršeno. Ne, to je sve nesavršeno u odnosu na ono što se nudi. I kaže ovdje, on će biti obučen u bijele haljine, znači biti će bez mana i savršen. I kaže, sigurno, evo sada znaj, sigurno ime takve osobe neće biti izbrisano iz knjige vječnog života. A znate li što krije još ova istina? Znači da postoji mogućnost da ti ime nekad bilo u knjizi, pa je izbrisano. To ne želimo prihvatiti. Teško to prihvaćamo. Ali čim kaže da neće biti izbrisano, znači postoji mogućnost da će nekima ime biti izbrisano. Bože daje da to nije nitko od nas. Idemo u 12. vrstu, treće poglavlja, gdje kaže, pobjednika ću učiniti stupom u hramu moga Boga, odakle sigurno više neće izići. Na njemu ću napisati ime moga Boga, ime grada moga Boga, novog Jeruzalema koji silazi od moga Boga s nebesa i moje novo ime. Na što vas asocira ova slika? Pobjednik postaje trajno potpora, trajni dio hrama Božjeg, prebivališta Božjeg. Postaješ trajno. Kaže potpora, stup, i kaže na kraju krajeva, ponovo govori, napisat ću ime moga Boga. Evo vidite, to je Božji pečat. Svi koji vide taj stup i koji vide na njemu ime Božje, znaju, ovo je Božje. Ovdje prebiva Bog. I to nitko i ništa ne smije dotaknuti ili maknuti. Pogledajte koliko govori, kad ove sve slike stavimo u jednu cjelinu, pa to je nešto prekrasno. Sve se vrti oko trajnog života, sve se vrti tamo oko tih savršenih uvjeta u kojima ćemo boraviti, sve se vrti oko toga da nećemo biti besposleni i dosadno, kako neki znaju reći, pa to će biti dosadno kraljstvo Božjem da ti cijelo vrijeme, cijelo večer svičeš samo slava, slava, svet, svet, svet. Ma to je takvo ograničeno razmišljanje. Što Isus rekao za svog oca u Ivanovom evanđelju? Kaže, moj otac neprestano radi,
Zato i ja radim. Pa Bog nije besposlan. Bog stalno radi. Znači, ova slika govori da pobjednik će biti trajna sastavnica kuće Božje, prebivališta Božjeg. I na njemu će biti jasan pečat Božji, ime Božje, po kojemu će svi znati. On je dio prebivališta Božjeg i Bog je stavio svoj pečat na njega. I sad zadnje imamo u 21. vrsti 3. poglavlja. To je ono iz Laodicejske crkve, kad se pitamo može li išta dobro biti iz Laodicejske crkve, kaže ovako. Pazite šta kaže iza te crkve. Pobjedniku ću dati da sjedne sa mnom na mome prijestolju, kao što i ja pobjedih i sjedoh sa svojim ocem na njegovu prijestolju. Ovo već ponavljanje prethodnoga, netom rečenoga, ovdje se govori prijestolje je simbol vladavine. Kaže, pobjednik će sjediti sa mnom na mome prijestolju, vladat ćeš sa Kristom. Ovdje već je bilo rečeno u završnom drugom poglavlju, pobjednik će, znači koji bude vršio moja djela, daće mu vlast, on će vladati nad narodima, ovdje kaže nad poganima i tako dalje, i onda će biti onako imati božanske kriterije. Ovdje kaže da pobjednik će biti sa mnom na mome prijestolju, kao što ja pobjedih i sjedok sa svojim ocem na njegovo prijestolje. Ovdje je iznosio još jednu istinu, što to znači pobjediti, što je to Isus pobjedio? Bolje rečeno, koga on pobjedio? On je pobjedio zloga i zlo. Na koji način? Kad je Božje kraljevstvo doneo među ljude i ljudima i kada ljudima koji ga prihvate omogućuje i svojim svetim duhom ih osposobljava da u vlasti zloga i zla oni mogu živjeti život kraljevstva Božjeg. To je pobjeda. Kada ti u ovom svijetu zla, kao dijete Božje, živiš život građanina kraljevstva Božjeg. To Isus je napravio. Isus je živio među ljudima. Ali Isus je, nije se dao omesti nikim i ničim. On je isključivo činio volju očevu. On je stalno usmjeravao na oca. On je rekao, otac, ja sam jedan, tko vidi mene, vidi njega. O, kako bi bilo prekrasno da svako od nas kaže, tko vidi mene, vidi Krista. Se smije, ja smijemo tako nešto reći. A trebali bi. Trebali bi doći do te razine zrelosti, da možemo reći kao što je Pavao rekao, slijedite, što je rekao Pavao, slijedite koga? Slijedite mene onako kako ja slijedim Krista. Dragi moji, vrijeme je da odlučimo. Pobjednik dobiva, ima i je. Jesmo vidjeli što? Život koji nikad ne prestaje. Trajno odvojenje od Boga, Bog ti daje jamstvo. Čim si pobjedio, nema trajnog odvojenja od mene. Imaćeš, bit ćeš, dobit ćeš bijeli kamen, na njemu tvoje trajno osobno ime po kome ćeš od svih biti prepoznat u mome kraljevstvu. Imaćeš vlast, vladat ćeš nad ljudima, ali božanskim kriterijima. I onda ovdje kaže, bit ćeš usavršeno čist. Ja ću te učiniti savršeno čistim pred svojim ocem. Na kraju ovdje govori da ćeš biti dio kuće Božje. I na tebi će biti pečat Božji i svi će to vidjeti i prepoznati. I na kraju kraja krajeva gdje kaže ovdje, znači kako je Krist vladao, tako ćeš i ti zajedno s njime vladati. Kaže, bit ćeš s njim na njegovom prijestolju. Kao što on pobjedio i na prijestolju svoga oca. I zato, dragi moji, nemojmo se osjećati gubitnicima. Nemojmo dozvoliti da nas ljudi možda ponižavaju ili da nas zbune, da ne znamo njima što reći, što mi to kao djeca Božje imamo. Evo ovdje imate 7 različitih slika koje govore što ti kao pobjednik, kao dijete Božje u sadašnjosti znaš da ćeš zaslijediti kad dođeš k njemu. I zato, dragi moji, ponašaj se
i živi onako kao najbogatije stvorenje koje je Bog toliko obogatio već sada, da se u tebi dogodi ushit u srži tvog bića samo kada razmišljaš o ovome. I neka bi Gospod svima nama podigao da bi nekako se izdvojio od materijalnog. I znate, sad će ovo zvučati možda ovako bezdušno, ali ponekad se radujem kada Bog malo potrese naše materijalne i zemaljske resurse, naše temelje egzistencije i tako dalje. Znate zašto? Kad ti oduzme ono što imaš, onda se okrećeš njemu, onda imaš samo njega. Ne znam jeste li zapamtili u Djelima apostolskim, kada su sljedbenici Kristovi radi Krista gubili imovinu, kada su bili protjerivani, bili su u stalnom pokretu, kako su oni to podnosili? Šta piše u Djelima apostolskim? Radosno. Neki prijevodi kažu, bila im je čast što su radi imena Isus izgubili imovinu. U Petrovoj poslanici tamo kaže, radujte se i dičite se time kada vas progone kude, kada činite dobro. Kaže, kad činite dobro. I ako vas zbog toga kude, progone, radujte se. Kaže, to je ugodno Bogu. Petrov poslanici to piše, pročitajte. Ja znam da mi ljudi smo emocionalni, ali vrijeme je, znate, i znate, kad kažu ne ponovila se 2020. Neće se ponoviti. Nego mi trebamo očekivati ispunjavanje riječi Božje, ne naših želja. Riječi Božje. I ono u čemu je mudrost koju nam Bog daje, da po događanjima oko nas prepoznajemo i umijemo čitati vrijeme Kristovog dolaska. A to nas potiče da budemo sve spremniji i spremniji. I ponovit ću ono što sam rekao u prošloj propovjedi glede sklada i harmonije. Što sam rekao? Što je prvi znak sklada i harmonije u samome tebi? Odsustvo straha od smrti. Znači, nema straha od smrti. Ako doista si pobjednik, ako doista vjeruješ svemu ovome što smo sad čitali zajedno iz Otkrivenja, onda sad slušaj me dobro. Kad ideš u susret smrti, znate što ćeš raditi? Radovat ćeš se. Jer kažeš, evo, nastupio je trenutak da napuštam ovu muku, da napuštam ovu nevolju, da napuštam ovo nesavršenstvo, da napuštam ovo ograničenja i konačno idem u ono trajno i vječno. Konačno. Nema sputanosti. Nema boli, nema žalosti, nema plaća, nema tuge, nema nestašice, nema bijede. Dragi moji, toliko bih volio da to nas zapali. Svakog od nas. I da se doista dogodi nama ta vatra, taj ushit. I volio bih kad dođete doma, počnite se čitati ovo. Znači, iza svakoga drugo i treće poglavlje, što to pobjednik dobiva, što to pobjednik je, što to pobjednik ima. I volio bih da nam se to ureže tako, pa kad ljudima govorimo o Kristu, onda u sastavu govori mi to. Što ćeš imati i to trajno, to će biti trajno, nikad ne prestaje, nikad ne prestaje. To isto ne možemo poimati, ali mi imamo ograničenje. I prostorno i vremensko. I neka nam Gospod pomogao da budemo pobjednici. Jer samo pobjednik će sve ovo imati, biti i dobiti. Amen. Blagoslovljeni, toliko si dobar prema nama. Ponekad ne naučavamo tvoju dobrotu, Gospode, nego stalno smo okupirani sobom. Stalno smo okupirani novonastalim situacijama. Stalno smo okupirani nečim nepredvidivim. I Bože, gore od svega je što ova događanja oko nas, mi htjeli ne htjeli priznati, u nama izazivaju strah. U tvoje ime, Isuse, molim. Evo, daj neka tvojim svetim duhom
se dogodi u svakome od nas. Takvo stanje, takvo božansko ozračje, da strah će se rasplinuti. Da ti je skoba, briga i zabrinutost će iščeznuti. Da će se u svakom od nas dogoditi milina pripadanja tebi. Zadovoljstvo i radost i uživanje biti dijete tvoje. Evo, tvoje ti me molim, daj neka se to u nama događa. Jednostavno neka duh tvoj nas takvima učini. Oslavim te i zahvaljujem te što to je tvoja volja i ono što si ti započeo, ti ćeš nastaviti dok ne završiš. Hvala ti za tvoje božansko jamstvo glede tvoga dijela u našim životima. Amen.